Tvrtka Duvar, dozirni uređaj, ventili i visokotlačna armatura DOO, skraćeno Duvar DOO, djelo je od 2000. godine kao slijednik tvrtke Rapid Koprivnica s ciljem projektiranja, razvoja i izrade opreme za sve vrste procesne industrije. Visoka kvaliteta rada i organizacije je temelj našeg razvoja i budućnosti te garancija zadovoljstva svakog našeg kupca, dobavljača, poslovnog partnera, djelatnika i vlasnika. Svojim stilom i načinom rada omogućujemo da nam kupac uvijek bude zadovoljan jer smo ispunili sva njegova očekivanja, a dobavljači i poslovni partneri prema nama gaje povjerenje glede pravovremenog plaćanja, rokova isporuke, kvalitete proizvoda i primjerene cijene. Tražimo poslovne suradnike koji su zainteresirani za zajedničko ulaganje s ciljem proširenja osnovne djelatnosti. Također želimo pronaći nove kupce i distributere za naše proizvode. Osim toga, tražimo poduzeća koja su zainteresirana za poslovno-tehničku suradnju te distributere njihovih proizvoda na hrvatskom tržištu. Osnova našeg poslovanja je istraživanje i razvoj dozirnih pumpi i uređaja za doziranje tekućina kako bi vam mogli pružiti proizvode koji odgovaraju svim vašim zahtjevima. Naše dozirne pumpe i uređaji koriste se u mnogim procesima u niz industrija uz zadovoljavanje važećih propisa, smjernica i direktiva. Proizvodni program tvrtke obuhvaća projektiranje i proizvodnju dozirno-pumpnih agregata, linijskih, troklipnih, plinskih, ručnih hidrauličnih te centrifugalnih pumpi, sigurnosnih ventila, igličastih ventila te uređaja za doziranje aditiva, metanola, inhibitora i natrijevog hipoklorida. Nudimo usluge montaže, održavanja i servisa dozirnih pumpi, uređaja i pripadajuće armature te servisa dozirnih pumpi ostalih proizvođača, a pružamo i usluge strojne obrade.